da će premijer konačno povući neko poteze kada govorimo o aferi Plin za cent, je li vrijeme da Frane Barbarić bude Što se tiče same afere Plin za cent, predsjednik vlade Republike Hrvatske već davno trebao odreagirati. Nije to samo Barbarić, to je zapravo i cijeli sustav koji uključuje HERU, koji uključuje i ostale elemente, odnosno dijelove samog HEP-a, a i s druge strane vidjeti sve te relacije sa glavnim privatnim korisnikom, Pavom Vujnovcem, koji je dočekao taj plin zbog cijele anomalije tog sustava za koje u klubu Mosta smatramo da je i Pavo Vujnovac sudjelovao. Zbog čega nema tih epiloga? Kako bi smijenio gospodina Barbarića, zamjerio bi se plinskom lobiju koji je već uigran sa samim Barbarićem. Ako bi smijenio Filipovića, opet bi se našao u problemu jer je zamijenio već jako puno ministara. A ako bi zamijenio obojicu, premijer Plenković se nalazi u situaciji da bi podigao Most koji je cijelu aferu i objelodanio, što mu zapravo nikako ne ide u korist. Koji god potez da povuče u ovom trenutku, premijer Plenković se ne nalazi u win-win situaciji i što će više odlagati sa razrješenjem cijele te situacije, bit će to gore i po hrvatsku energetiku, bit će to gore i po hrvatski suverenitet i na kraju dana Hrvatsku, jer energetika kao takva je osnova našeg suvereniteta. Prema tome, to je već davno trebalo riješiti, dolazi zima, opet će se sad razmišljati o nekakvim modelima i ono što je cilj Mosta bio u cijeloj toj situaciji je da ne likujemo nad tom cijelom situacijom, nego da se ne dovedimo kao država opet u situaciju da moramo za 6 mjeseci opet raspravljati o plinu i o plinskim aferama. Prema tome, mislim da nije u dobroj situaciji sam premijer i mislim da će ga skupo koštati cijelo to odgađanje. Što se tiče samog premijera, dakle to je na njemu, međutim, opet, to je preveliki društveni trošak gdje se po modelu kako je postavljeno kolektiviziraju troškovi, a individualiziraju profiti pojedinaca. Očekujete li od koalicijskih partnera da će oni ovdje danas Nama bi, kada bi to ostalo samo na razini retorike, nama to ne bi bilo prihvatljivo, jer svi mi zapravo, vidite da su reagirali koalicijski partneri, želimo razrješenje te situacije, jer energetika dotiče novčanike svi u nas. A prema tome, smatramo da bi to trebalo razriješiti što prije, međutim, nije to samo situacija, odnosno ime Frane Barbarića. Frane Barbarić kao takvo je samo utjelovljenje jednog nakaradnog sustava gdje je Frane Barbarić bio samo dio toga. Jedno je i regulatorna agencija HERA za koju je Plenković rekao već da će zamijeniti, da će dovesti novo vodstvo, da će se pospješiti procesi. Na kraju se to nije dogodilo, nego je bio oformljen krizni tim za koje se unaprijed vidjelo da su se ukalkulirali viškovi plina koji su zapravo završili onda u rukama Pave Vujnovca. Dakle, to bi sve trebalo razriješiti da se više nikada ne dogodi da, ali stvarno više nikada, da recimo u upravu Hrvatske elektroprivrede dođe pravnik koji o energetici nema pojma, koji to nikad nije radio, koji nažalost ne zna razliku između megavata i megavat sata i koji je satima morao sjediti sa članom uprave unutar Hrvatske elektroprivrede da bi ga omučio energetiku. Dakle, postoji tamo jako puno inženjera koji sve ovo gledaju. Hrvatska elektroprivreda je uvijek imala jedan visoki renome, pogotovo recimo u hidroenergiji, gdje smo mi mogli itekako biti izvoznici energije. Svi ti ljudi gledaju zapravo kako se uništava Hrvatska elektroprivreda i energetski sustav, a sve to boli nas iz razloga što sve nas, jer Hrvatska može biti samo dostatna energetska država, a ne da se svi ti manjkovi energetike zapravo onda uvoze iz zemalja i to se onda skupo plaća. Prema tome, treba ići u razrješenje cijele situacije da mi budemo na čistu šta je to što mi energetski želimo napraviti i postići kao država. Mi to, nažalost, ne vidimo u postavi i u viziji Vlade Republike Hrvatske. Ako